što se tiče mjere roditelja odgojitelja, još kao gradski zastupnik u gradskoj skupštini oporbeni zastupnik sam kritizirao tu mjeru. Rekli smo već da je na tu mjeru potrošeno 15 puta više nego na gradnju dječjeg vrtića u gradu Zagrebu i da je na taj način grad Zagreb ušao u jedan začarani krug. Taj začarani krug smo odlučili prekinuti. Mjera je izglasana je revizija te mjere. Kao što znate, naknada sada je to nekih 5000 kuna jer se radi o 65% prosječne plaće u gospodarstvu grada Zagreba. Znači ona je stalno rasta, ta naknada indeksirana je s obzirom na rast plaća. Znači tih 5000 kuna bi se smanjilo za djecu, za roditelje, odgojitelje djece do 7 godina, a ukinula naknada za one koji su stariji, djeca su stariji od 7 godina. Kao što znate, Visoki sud jučer donio rješenje o privremenoj mjeri. Ja moram reći da mi to rješenje kao grad Zagreb još uvijek nismo dobili, tako da ne mogu komentirati nikakve detalje vezane za bilo kakvo obrazloženje. I mogu reći da kad ga dobijem, onda ćemo razmotriti sve pravne lijekove koje su na raspolaganju vezano za samu mjeru privremene obustave ove odluke koje je Gradska skupština usvojila još u prosincu. Ja ću podsjetiti, Gradska skupština je u prosincu, početkom prosinca, znači prije pet mjeseci donijela tu odluku i žao mi je da je ova odluka o obustavi privremenoj, znači o mjeri privremene obustave donesena, a da se još ne zna odluka zapravo o tome da li je odluka skupštine bila u skladu sa zakonom ili ne. Znači, 5 mjeseci je prošlo, tek smo sada dobili neposredno prije stupanja na snagu te odluke, zapravo rješenje suda kojim se nalaže u Zagrebu da i dalje isplaćuje puni iznos naknade za sve roditelje odgojitelje i tim smo ušli u jednu neizvjesnost jer ne znamo koliko dugo će trajati. Ja doista se nadam da će sud što prije odlučiti o samom meritumu stvari, a to je da li je ta odluka zakonita ili ne, i s obzirom na to će naravno Grad Zagreb dalje djelovati.